Dosad su vrijedne ostatke antičkog brodoloma iz 4. stoljeća prije Krista kod otoka Žirja mogli vidjeti samo rijetki zaljubljenici u modre dubine, a riječ je o najvrijednijem lokalitetu iz tog vremena, sada dostupnom i očima javnosti zahvaljujući izložbi kud plovi ovaj brod. Mjesto potonuća otkrili su zaljubljenici u podmorsku baštinu. Slučajno dobivenu informaciju provjerili su u modrome prostranstvu u prosincu 2015. Bavili smo se ovim nalazom nekakvih 6 mjeseci, a našli smo ga na kraju u 1 minuti ronjenja. Sam skok, pogled stijena, sve je odgovaralo priči koja nam se slagala. Urlaš, vičeš i stvarno je poseban osjećaj. O bogatoj riznici u podmorju Žirja odmah je obavijestio struku. Došli smo na lokalitet, zahvaljujući Stipici Birinu iz Vodica koji nas je vozio svojim brodom. Uskočili u more i otkrili jedno neopljačkano nalazište. Uvijek je uzbudljivo otkriti nešto tako, a naročito ako pripada 4. stoljeću prije Krista. Iskusno je podvodnoj arheologinji kazaljku na vremeplovu namjestio već prvi pogled na razasut, ali izvrsno očuvan teret broda. Nije riječ o grčko-italskim amforama koje se relativno često pronalaze u Jadranskom podmorju, već je riječ o jednom drugom tipu, o amforama, korintskim B amforama, koje pripadaju 4. stoljeću prije Krista. Mali je trgovački brod uz amfore prevozio i keramičko posuđe. To su mali vrčići ukrašeni s Heraklovim čvorom na ručki, a osim toga na brodu je bio i čitav repertoar posuđa iz brodske kuhinje, tako da smo zapravo puno saznali o životu pomoraca toga doba. Sustavno arheološko istraživanje lokaliteta pokrenuto je zahvaljujući privatnoj donaciji iz Slovenije, a nakon prvih naznaka o pljačkanju vrijednih nalaza dovršeno je dokumentiranjem i vađenjem svih predmeta iz podmorja, koji su obrađeni na odsjeku za restauraciju i konzervaciju Splitskog sveučilišta. Jako smo ponosni što je ovo rad naših studenata, odnosno ovaj materijal služio je za edukaciju najmlađih snaga konzervacije i restauracije, čega oni još de facto nisu svjesni da su radili na materijalu koji ima nekakvu neprocjenjivu i povijesnu vrijednost. Na izložbi su predstavljene sve faze njihova rada. Kroz postupak desalinizacije, rekonstrukcije, čišćenja slojeva, obraštaja, morskih organizama, školjkaša i svega ostaloga što se skupi kroz godine, u ovom slučaju 2400 godina na samom keramičkom materijalu. Mikrostrukturalne i kemijske analize nalaza provedene na sveučilištima u Velikoj Britaniji i SAD-u omogućile su slaganje mozaika informacija. Dio amfora je proizveden u radionicama u Korintu, na Peloponezu, a dio amfora je napravljen na Krfu, odnosno u Korkiri, grčkoj koloniji. U 2 amfore pronađena je i sirova glina. Dokaz da amfore nisu samo služile za prijenos prehrambenih artikala, nego i građevinskog materijala. U ovom slučaju vjerovatno gline za proizvodnju keramičkih posuda. Kako je brod potonuo ili se prevrnuo u oluji, može se samo nagađati. Njegovi ostaci nisu pronađeni. Stručnjaci pretpostavljaju da je teret ukrcan na Hvaru, tadašnjoj grčkoj koloniji Faros, i brod je zaplovio prema sjeveru. Zašto? Zbog toga što Grci zapravo svom silom i svim srcem žele proširiti svoje tržište, proširiti svoje trgovačke odnose i na obližnje Liburne. Putujuću izložbu na 40 je dana udomio muzej kojemu građa po lokaciji pronalaska i pripada. Vratio se u svoju, nazovimo to, matičnu luku. Jer evo upravo na šibenskom području na neki način je potekla podmorska arheologija krajem 60. godina zahvaljujući kolegama Zlatku Gunjači, Zdenku Brusiću i Daliboru Martinoviću. Kud plovi ovaj brod, provjerite u muzeju grada Šibenika do 15. lipnja.